A sada, vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radio želim vam dobro jutro. Ja sam Sandra Leskovar i u današnjoj emisiji A sada vlada. Gost nam je ministar prometa, mora i infrastrukture Oleg Butković. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim slušateljicama i slušateljima. Prije nego što pređemo na vaš resor, moram mm -hmm. vas pitati kao potpredsjednika vlade o novom poreznom rasterećenju mm -hmm. koje je najavljeno prošli tjedan. Dovelo je do brojnih nagađanja da će se uvesti još jedna niža stopa mirovinskog doprinosa, pa čak i ukinuti prirez iz plaća koji je vrlo važan prihod lokalnih zajednica. Sve to se skupa još uvijek pegla. Koje je vaše mišljenje i mislite li da će to proći? Pa dobro, vidio sam jučer, vidjeli smo zapravo reakcije podeđenih gradonačelnika, mislim da zaista nema mjesta panici, nema mjesta bilo kakvim lošim e, stvarima, ali kritike su naravno uvijek dobrodošle i mi smo zaista otvorni za dijalog kao čitavo ovo vrijeme. Ono što vam u ovom trenutku mogu reći ovo je čini mi se šesta porezno reforma koju je Vlada učinila 2017. godine. Mi smo negdje oko 11 milijardi kuna rasteretili hrvatske građane i hrvatsko gospodarstvo, a u, tol u tolkom iznosu i povećale prihode lokalnih jedinica. Kad tu prvenstveno mislim jedinice regionalne i lokalne samouprave, to su županije, gradovi i općine. I u tom smislu i u ovoj cijeli, u ovim svim izazovima kojim su nam se dogodili posljednjih godina, kad govorim najprije o covid a onda kasnije o energetskoj krizi, donijeli smo čitav niz paketa mjera. Samo ovaj posljednji je bio od 1 milijardu, odnosno milijardu i osamnaest, milijardu i 18 eura, koji je zapravo omogućio i gradovima, općinama i županijama da im se cijena električne energije i toplinske energije i sveg onoga što su njihovi raskodi ne povećava. Tako da smo mi čitav ovo vrijeme, za svim svojim potezima jačali lokalnu samoupravu, a ovo porezno rasterećenje, zapravo cilj ovog paketa promjena koji je priprema Vlada, još uvijek je u, to u raspravi i naravno još ćemo o tome dosta razgovarati je rasterećenje, porezno rasterećenje najugroženijih i rast neto plaća naših građana. Tako da u tom smislu morat ćemo se svi zajedno dogovoriti oko toga, jer mi želimo hrvatskim radnicima povećati plaće, a u tom smislu znamo da smo i zbog inflacije i svega onoga što nam se dogodilo posljednje vrijeme, želimo na neki način ljudima omogućiti bolje plaće, veći standard i mislim da je to dobar pravac kojim idemo. Naravno da su, kad kažem, gradovi i općine i županije, oni su, kažem, posljednjih šest godina dobili strašno velika povećanja, kad govorimo o prihodima i s, s osnove poreza na dohodak, oni imaju i prirez, doduše ima Zato gradova i općina, posao, kažu, tako, ima gradova već. i općina koji ne, koji nisu, koji su ukinuli prirez kako bi poticali, tako da mnogi, mnogi gradovi i općini su već napravili ono što mi želimo napraviti. Jel? Tako da, evo, ponavljam, bit će, bit će ovaj, interesantno, razgovarat ćemo, ali vlada planira taj paket promjena donijeti, usvojiti u prvom čitanju kroz mjesec lipanja, onda drugo čitanje u jesen kako bi od 1.1.2024. godine omogućili da se povećaju plaće svim hrvatskim radnicima. E, mnogi su se već odrekli tog prireza, e, međutim oni koji se ne žele odreći građani naravno da se boje da će se preliti to na njihova leđa i da će pokušati taj nedostatak novca. Ma ponavljam, kontinuirano su rasli prihodi gradovima i općinama, Uh, to je mi, to što smo mi učinili ovih evo, sedam godina u tim šestom krugu poreznog porezne, poreznog rasterećenja nitko nije toliko jačao gradove i općine koliko smo to napravili mi. Ne govorim to zato da bi se hvalili nego da podsjetimo hrvatske građane da nisu gradovi i općine e, i županije nisu bili u situaciji da im posljednjih šest godina usproko svim novim krizama pri, u prihodi njihovi padaju. Oni su čak od nekih porasli za 88%. Jučer smo imali jedan takav podatak govorimo o jednoj županiji. Tako da da ne govorimo o čitavom nizu projekta koje vlada sufinancira, ostvaruje na određenim područjima, da ih sve ne nabrajem, ima ih jako puno. Tu su naravno i sredstva i stvari su stvari treba gledati objektivno. To je jako bitno. U fokusu su nam hrvatski građani, u fokusu nam je povećanje neto plaća, onih najugroženijih, onih koji imaju najmanje plaće, da se to povećanje kod njih dogodi u najvećem obimu, tako da mislim da jednom pravednim, pravednim pristupom idemo prema cilju. Dosta ćemo mi još o tome pričati i kroz prvo i kroz drugo čitanje i u konačnici ako to sve skupa rođe od 1. siječnja sljedeće godine vidjet ćemo što će nam donijeti, ali evo da se vratimo mi na vaš sektor. Uh -huh. Jučer ili prekjučer dogovorili ste sa Srbijom i napravili sporazum oko željezničkog koridora. Dakle, povezuje se željeznica Ljubljana, Zagreb, Beograd. Pa mi smo ovaj, još Znači ono što treba reći, što se tiče direkt linije koja povezuje Zagreb, odnosno Ljubljanu, Zagreb i Beograd, Zbog covid je u ožujku 2020. godine došlo do prekida te linije. i Ona nikada više nije uspostavljena i naravno da postoji interes da se ona što prije uspostavi. Prilikom posjeta premijerke Brnabić u Zagrebu to je bila jedna od tema sa predsjednikom vlade gospodinom Plenkovićem. Mi ćemo sjesti naravno sada na operativnoj rezini da se ono što prije uspostavi, postoji interes, postoji i s naše strane jer ima dosta ljudi koji bi koristili naravno tu liniju, tako da ćemo sad na operativnoj rezini kako bi u lipnju zapravo kada će se najvjerojatnije dogoditi posjet u Srbiji, imati imali konkretna zapravo rješenja oko uspostave te linije. Mi smo prije jedno četiri godine, ja sam tada bio u posjetu u Srbiji, potpisali i sporazum sa Srbijom oko memorandum zapravo o realizaciji čitavo obnovi željezničke infrastrukture kad govorim o čitavom bivšem desetom koridoru. To su veliki projekti, više naravno kroz Hrvatsku, manje, jer govorimo o onom dijelu pruge od granice do Beograda, govorimo sa, sa srbijanske strane. To su veliki projekti koje mi pripremamo. Mi ćemo biti ove godine raspisati prvu dionicu Dugoselonovska. To je projekt vrijedan oko 400 milijuna eura. Naravno, vidjet ćemo što će pokazati natječaj i njega planiramo financirati, odnosno on je predviđen za financiranje iz nacionalnog programa oporavka. Tako da smo mi zapravo kad govorim o obnovi željezničke infrastrukture vjerojatno ćemo nešto o tome kasnije više reći napali ta dva naša osnovna koridora jedan je mediteranski drugi je bivši deset koji ide prema istoku zemlje i u tom smislu će najveće investicije i najviše europskih sredstava koji su nam raspolaganju biti za realizaciju velikih projekata odnosno u cijelosti obnove željezničke pruge od ponavljam, od Zagreba prema istoku zemlje do granice sa Srbijom, jer smo ovaj dio do slovenske granice obnovili prošle godine. Savski Marov Zagreb, on je gotov i naravno ovaj na postojećem, odnosno menteranskom koridoru koji ide od Luke Rijeka prema Mađarskoj. Puno godina je zapravo taj željeznički promet bio zapostavljen i nije se radilo na obnavljanju. Ljudi rade o koriste željeznicu, pogotovo ovu prigradsku jednostavniji način dolaska do radnog mjesta, brži, ne mora se plaćati parking, tražit parkirno mjesto da. u u gradovima, dakle pa je mislim jako praktično. pa mi smo čitavo ovo vrijeme zapravo ovog velikog investicijskog ciklusa koji nam je posljednjih 7-8 godina prisutan u svim e, sektorima, da tako kažem, ali ovdje govorim prvenstveno o prometnoj infrastrukturi on danas iznosi negdje više oko 3,5 milijarde eura i uglavnom iz europskih sredstava mi smo sa cestovnom infrastrukturom jako dobri. Izgradili smo uglavnom sve autoceste, ostalo nam još nekoliko dionica, završavamo autocestu prema Sisku. otvorili smo Beli manastir znači autocestu na PC koridoru, ostalo nam još nekoliko kilometara do Mađarske granice u čemu će u cijelosti biti izgrađen PC koridor kroz Hrvatsku. Evo nedavno je završen i Pelješki most, odnosno pristupne ceste na Pelješkom mostu. Znači mi smo cestovnom autocestovnu i cestovnu infrastrukturu uz još realizaciju nekoliko brzih cesta vrlo bitnih kojima ćemo danas nešto raspravljati na Užem kabinetu za, zaokružili i uspješno izgradili autocestovnu i cestovnu infrastrukturu. Ono što nam luke idu jako dobro, otvorili smo tri nove zračne luke u mandatu ovih o, naših vlada, uh -huh. to je Zagreb, Dubrovnik i Split, Pula je u dobrom stanju, u Rijeci smo imali određenih intervencija. Ono što nam ostaje luke idu, isto ponavljam, luke smo izgradili zagrebačke obale, renesanse na obali svih ovih luka koje gradimo, a ali željeznica ostaje izazov, glavni izazov i najveći zapravo zalogaj, da tako kažem, kad govorimo o prometnoj infrastrukturi i tu se već događaju velike investicije. Oko Zagreba smo završili Savski Marov Zagreb, Zaprešić Zabok, završili smo obnovu prema Bjelovaru, obnovljena je pruga prema Sisku, znači kompletno ovaj prigredski dio oko Zagreba je uglavnom završen. Sad radimo i kroz Zagreb obnovu pruge, zapadni kolodvor, tih 30 milijuna eura obnove pruge kroz sam Zagreb. Tako da, da ne spominjem ove velike projekte, odnosno moram ih spomenuti dugo selo Križevci koji do duše kasni. Koprivnica Križevci, Mađarska granica je ide jako dobro. Hrvatski Leskovac Karlovac je potpisan ugovor, znači gradimo već prugu i prema rijeci. To su veliki projekti. Sada je aktivno već preko milijardu eura tih projekata ali na ovo što nas, kažem, ono što, nam, što, nas očekuje u sljedećih deseta godina je snažna obnova željeznice, zato su usmjerena sredstva iz nove operativnog programa, iz kohezije, znači iz nacionalnog programa oporavka, a pripremamo i e, jedno veliko kreditno zaduženje, budući da nam le, regionalne i lokalne pruge, njih ne možemo financirati iz europskih sredstava uh -huh. samo one na koridorima pa ćemo nekako, planirali smo negdje nešto više od milijardu eura se zadužiti i obnoviti sve najvažnije lokalne i regionalne pruge jer to moramo napraviti. One su zapuštene, ponavljam, ne možemo ih financirati iz europskih sredstava, mnogi od tih projekata su spremni, tako da ćemo, evo, pripremamo i razgovaramo sa jednom međunarodnom kreditnom institucijom, vrlo značajnom, koja je uvijek bila na raspolaganju, da se otvori taj jedan kredit, da se on zapravo ide u realizaciju tog kredita i da idemo u investicijski ciklus i tih lokalnih i regionalnih pruga. S druge strane, nabavljamo nove vlakove, Evo, končar je već isporučio nekoliko novih vlakova. Ugovorili smo također iz europskih sredstava tih novih 21 vlak. Većina će ih biti isporučena ove godine. To ide iz starog operativnog programa. To radi jedna hrvatska tvrtka što mislim da je jako dobro. Gradimo nove baterijske vlakove, mnogi su se govorili da, sjećam se jedne rasprave u saboru, kada je premijer to najavljivao, da su ga malte ne smijavili ljudi koji to zaista ne, ne razumiju, nisu vjerovali. Mi smo i to krenuli u, izgra, u nabavku tih novih baterijskih vlakova koji će biti na ne elektrificiranim prugama. Je li, tako da, evo, mislim, tu, tu postoji zaista veliki jedan uh, snažna želja i volja da se ta željeznička infrastruktura u sljedećih desetak godina dove ide na jedan vrlo dobar nivo. Naravno da se postavlja pitanje za koga to radite? Radite li to za teretni promet? Radite li to za... Pa uglavnom radimo i za putnički Putički. i za teretni promet. To je primarno? Pa jedno, ne, ne možemo tu reći šta je primarnije, jer, je, jer naravno ljudi su uvijek važniji od, od, ne znam, od prevoza kontenera. Međutim, ljudima, ljudima, ljudima treba i, i teretni promet. Mi moramo taj dio velikog potencijala kojeg imamo, a to su naše luke, tu mislim na rijeku, ploče, naravno i druge naše luke. Strašan potencijal i mogućnost koja nam se otvorila, mi smo postali vrlo atraktivni. U svim našim lukama je teret povećan. Znači, ako nemate prohodnost, ako nemate modernizirane, izgrađene dvokolo sječne pruge gdje vam taj promet može nesmetano ići od luka prema, prema konačnom odredištu onda ste u odnosu na konkurenciju u problemu. u problemu ali naravno ljudi su nam na prvom mjestu i poglavito ovaj dio oko zagreba koji je najpotentniji da tako kažem najviše ljudi koriste vlak i u drugim dijelovima zemlje tako da jedno drugo prati jel ne možemo tu rekli ste deset godina Deseta godina će trajati investicijski ciklus. godina, da. taman. Kad željeznica bude vozila na određenoj relaciji onoliko koliko vozi autobusni da. promet, onda će naravno građani vjerojatno radije ići sa željeznicom. Pa ići sigurno, ići sigurno i željeznica je puno komotnija, da tako kažem. Ipak je ovaj... Ali da se mi vratimo na ovaj cestovni. Spomenuli ste sada Stonsku obilaznicu, je. otvorena je, je, međutim, evo, autobusi još uvijek i javnolinijski promet ne ide preko nje i preko Pelješkog mosta. Da, da će biti otvoren za njih. Da, znači mi smo prije 19. travnja smo otvorili u posljednji dio uh, po projekta cestovne povezanosti s Južnom Dalmacijom ili kako ga mi zovemo Pelješki most. Nije samo Pelješki most, tu su i pristupne ceste, mm -hmm. 32 km novih cesta, to zaista impresivno izgleda. Evo, pozivam naravno sve koji ne žive dolje da odu da pogledaju. Mislim, tu smo stvarno pokazali da možemo provoditi, pripremiti i provesti velike infrastrukturne projekte. Pelješki most i pristupne ceste su, to je projekt koji je obilježio prve godine članstva Hrvatskoj u Evropskoj uniji, budući da smo dobili 85, odnosno iskoristili tih 85% bespovratnih sredstava i to sve skupa zaista lijepo izgleda. Funkcionalno je, Skratili smo put, integrirali smo, spojili hrvatski teritorij, integrirali taj jug zemlje naravno onako kako treba. I budući da ga smo prošle godine otvorili Pelješki most, onda, smo, onda nismo još pustili teretni promet i autobusni preko Mosta, budući da je u stonu morali su svi prolaziti kroz ston i to nam to bi stvaralo još dodatne gužve. Sad toga više nema. Od 15. svibnja više sav teretni promet, uključujući i kamione, autobuse mogu prometovati Pelješkim mostom i novim pristupnim cestama. Što se tiče usklađenja linija, tu mm -hmm. postoji određen interes da se promijeni, budući da sad, zaista je to promjena, više ne idete yes. starom cestom, brže je, funkcionalnije, odnosno trebate od, i, i uključiti neka druga središta, odnosno mjesta koja su sad na toj ruti. Tako da usklađivanja još nema, budući dok ne donesemo zakon izmjene zakona o cestovnom prijevozu koje je u pripremi. To usklađenje smo mi zaustavili jedno vrijeme u koroni i tako dalje. Sad čekamo izmjene zakona, odmah nakon toga će se naravno mogućiti i usklađenje svih tih linija gdje će doći do određenih naravno promjena Uh -huh. u počet, u, u redovitosti učestalosti tih linija naravno i vremenima polaskoma. Ministre, ali mnogi prijevoznici zapravo jedva čekaju pa do, dok se zakon donese, dok sve to skupa ovoga prođe, potraće neko vrijeme. Zašto se saj, ne ide samo sa usklađivanjem akata? pa nije li to, ma, mislim jednostavnije da im se omogući ovako idu i pa nije, nije, bosne, ne, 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 ali usklađivanje će se, mi ćemo zakon donijeti u, do, do, u, jel, kako je sad ove godine on do jeseni bit usvojen i mi ćemo nakon toga ići u kroz sljedeći period, dajmo tako reći, kroz 9. i 10. mjesec sa novim usklađivanjima. Nije to tako daleko. Mislim, moramo to se skupa pripremiti jer um, Moram vam biti iskreni, nemamo puno vremena. E, tu postoji dosta nereda u tom sektoru i sa svim tim linijama i naravno interesima stvari se mijenjaju. Nije više kao što je bilo prije 30-ta godina i sami ste rekli, zgradnom željeznice će se mnoge stvari promijeniti i mijenjaju se iz dana u dan, tako da pričekajmo izmjene zakona, mi ćemo tada omogućiti novo usklađivanje i tada će se stvari na tržištu popraviti dosta priče je bilo upravo oko tih nekih novih prijedloga Digli su se javno linijski prijevoznici podijeljeni su u nekakve dvije grupe jedni podržavaju drugi ne podržavaju zakon jedni se brine da, brinu da će imati manje putnika da imaju veće troškove ma dobro da pa, čujte, konkurencije čujte to je naravno borba na tržištu i mi to razumijemo to se ne događa samo u hrvatskoj događa se i u drugim zemljama mi smo sada išli sa zakonom o prevozu u cestovnom prometu u tim izmjenama i dopunama, idemo sad uz javno savjetovanje, još uvijek traje razgovor sa svim zainteresiranim stranama, da tako kažem, ali cilj je da mi zakon uskladimo s odredbama EU uredbe, gdje je zapravo, kojom se zapravo omogućuje zajednička prometna politika, a pritom tražimo najbolje rješenje, uvijek tražimo najbolje rješenje za građane i gospodarstvo, Prvo, koje neće diskriminirati nikoga, jer ne možemo se danas u 2023. godini dovesti u situaciji da nekoga diskriminiramo. Možemo, ali to nam neće proći. A s druge strane, interes nam je, to uvijek radimo i radili smo i do sada, ja to uvijek otvrno kažem, da zaštitimo domaće prijevoznike. To ne radi samo Hrvatska, to rade i druge zemlje. Međutim, tu moramo naći jednu mjeru i tu svi moramo imati određeno razumijevanje. Jer vi možete nešto predložiti ako je to diskriminatorno, ako to nije na mjestu doći vam pilot ili ćete biti ili na nekakvoj crnoj listi da vam taj zakon nije dobar i da ga morate mijenjati. Znači tu moramo dijeliti zajedničku politiku sa svim europskim zemljama, ali postoje mogućnosti i načini da se tu nađe jedan balans kako bi svi ajmo da tako kažem ne da, ne da bi oni bili zadovoljni nego mi tu tražimo najbolje za naše građane oni moraju imati najsigurniju i najpovoljniju uslugu uh -huh. Znači nije cilj da zaštitimo nekoga, da građani plaćaju basnostnovne iznose za cijenu karte koja ide nekoga ko se vozi iz Zagreba u rijeku ili rijeke u Ovo Sad govorim na pamet. Znači tu moramo naći zaista... Da, da to malo pojednostavimo našim slušateljima da bolje shvate. Da. Dakle, ovaj zakon omogućit će na neki način konkurenciju koja bi mogla srušiti cijenu na nekim zapravo linijama kojima se prometuje. Nešto poput kao što smo imali sa taksi prevoznicima. Pa dobro, Ajde da to pa dobro, na neki način je to sličan slučaj jer slična, slična, slična su stvari, međutim, tu, tu ponavljam moramo naći jedan, jedan kompromis. Mi imamo zapravo ovaj prijedloge i mijenjaju se oni i naravno razgovaramo kontinuirano sa svima. Pozvat ćemo ih i ovih dana i vjerujem da tu da će tu biti sve u redu, da neće biti ovaj nekakvih nezadovoljnih. E, ulaskom u schengen otvaranjem granica evo sada smo bili svjedoci na ova dva produžena vikenda da zapravo više granica nije ta nije. Počnica i barijera nego e, naplata cestarine starine. E, i tu sada dolazimo do problema stvaraju se gužve evo jučer novinske stupce je punio naslov hac e, raspisuje natječaj vrijedan 1.2 dva milijarde eura kako bi se izgradila izgradio kuna. još jedan trak kuna, kuna, da. kuna Ma da, kako bi se izgradio još jedan trak obregano. Ma da to je određena intervencija koja se radi na lučkom činjenice dok imamo ovaj sustav naplate koji uključuje rampe da će se stvarati gužve, naravno u tim pikovima, ljet, u ljetnim mjesecima u vikendima kojima je i poglavito na lučkom i toga smo se naravno, znali smo da će do toga doći u tom smislu je HACI raspisao novi natječaj za odnosno natječaj za implementaciju novog sustava naplate. On je vani to je vrijednost oko 100 milijuna eura, također projekt koji financiramo iz nacionalnog programa oporavka većim dijelom. On uključuje i hrvatske autoceste ali i koncesionare Zagreb-Macelj i istru jer i tamo moramo, ako mijenjamo ovaj sustav moramo svugdje ga, svugdje ga implementirati. Ova, ova, ova sitna intervencija je jedno određeno poboljšanje koje će se dogoditi na lučkom mi ćemo morati učiniti sve što možemo ograničeni smo i prostorom i, uh -huh. i, i tako dalje ne možete tu puno napraviti ali ćemo s tim iznosom nešto napraviti da se ipak gužve koje će biti i da se malo protočnost ubrza usmjeri promet na neki način na, bo, na bolji način da se usmjeri Vidite da sada obnavljamo i Zagrebačku obilaznicu i neke dijelove autocesta gdje se stvaraju gužve. Autoceste su građene prije već 20 godina, neke dionice i prije i vi morate uložiti, vi morate njih obnoviti jer ako ih ne obnovite onda će one i dalje propadati i troškovi će biti sve veći i mi smo evo iskoristili sredstva iz Fonda Solidarnosti tako da ćemo do kraja šestog mjeseca i završiti uglavnom radove na Zagrebačkoj obilaznici na A3. Tako da, evo, očekujemo da ćemo s tim nekim intervencijama smanjiti gužve, ali potpuno smanjenje i olakšanje će se dogoditi implementacijom novog sustava naplate, koji će biti bezkontaktni sustav, bez rampi, ostavit ćemo nekoliko mogućnosti našim građanima, ali onim, naravno, koji dolaze u Hrvatsku, da imaju više modela i načina kako platiti cestarinu, jeli, s druge strane donosimo i novi zakon o naplati cestarine gdje će se, jer moramo naći način kako sankcionirati nekoga ko ulazi na autocestu, nema rampi, ne možete ga uloviti, a on zapravo nije platio. Tako da ima tu dosta izazova, bavit ćemo se, jeli, dosta kao i uvijek u prometu vam je to tako, tako da evo, još ovu sezonu moramo očekivati da će biti gužu i mi ćemo se potruditi da ne budu što manje. Govorimo Lučkom, Lučko je naj zapravo Najveći čep, Najveći čep, jer tu se spaja nekoliko pravaca, to nam je svima jasno, ali evo, s tim nekim intervencijama ćemo probati olakšati. Minutu i pol imamo do kraja, mm -hmm. samo dva kratka pitanja, još uh, naplatac je starine, hoće li se povećati cijena ne, i naplatak trajetnih linija? Sada ne, nismo još o tome razmatrali, nismo razgovarali o tome. Što se tiče obalnog linijskog prijevoza, on je, pripremamo se za sezonu, jadrolinija naravno, ali i drugi brodari, očekujemo veliki pritisak i na autoceste, i na trajektne luke, najava sezone je jako dobra, tako da trebaju odraditi tu naravno najviše radnici i naših brodara i pomorci, razgovaramo evo i s njima oko povećanja plaća, to ćemo isto realizirati vrlo brzo jer mislim da ti ljudi koji rade cijelu sezonu ali zapravo cijelu godinu i održavaju te linije mislim to je jedan vrlo složen i kompleksan Pričanje posao plaća za koliko Znali pa nije koga? još razgovara Upravo jadrolinije razgovara sa sindikatima tu ima nekoliko opcija vidjet ćemo šta će oni kako će se dogovoriti, ali nije bilo tu govorim isključivo o pomorcima ne govorimo o administraciji ne govorimo hmm. o Onima koji su oni, koje oni, mi vidimo koje, kada se ukrcevamo. Tako je, tako je. Ti su ljudi koji zaista, ćete svi pomorci koji plove u međunarodnoj plovidbi i na stranim brodovima, dobro, imaju drugačije uvjete i odvojeni su više od kuće, ali imaju puno velike plaće i ljudi nam odlaze. Znači, mi imamo taj jedan problem. Da smo, da smo po meni dužni osigurati bolje uvjete rada svim pomorcima pratit ćemo u svakom ne, slučaju što ljep. su sindikati izborili mi smo došli do kraja emisije ministre hvala vam lijepo bili Hvala današnjim vama. vama poštovani slušatelji i gledatelji do slušanja ja sam sandra leskovar a sada vlada